jedan edukativni film, nakon toga jedno zanimljivo predavanje. Doktor znanosti gospodin Srđan Šimac, sudac Visokog trgovačkog suda i predsjednik Hrvatske udruge za medijaciju, održat će nam predavanje, a nakon toga ćemo imati jedan panel. Pa evo, pozivam vas sve još jednom kao na aerodromu. Posljednji poziv svima onima koji žele nastaviti naše druženje i naše razgovore. Imat ćemo naravno i stanku za ručak, bit će vremena za sve. Evo, polako zaključujte sve ono što ste čuli i sve ono što ste vidjeli. Ja ću samo malo i prema tamo. Pa evo, dakle, čisto ko je spreman i ko hoće. Nastavljamo dalje, čisto da znate. Eto, mi ćemo za početak pogledati jedan zanimljiv film, a onda dalje nastavljamo s našom konferencijom. Dobrodošli nazad. Veseli ga neke didaktičke igračke, veseli ga jako Lego i veseli ga jako sastavljati željezničke tračnice. Najdraža igra mi je legići, crtanje, bojanje i lovice. Dijete, ako ima mogućnost da provodi vrijeme sa oba roditelja, treba što više koristiti to, da ne osjeti upravo tu tranziciju, ćemo reći, nego da jednostavno osjeti da može normalno komunicirati sa oba roditelja i da su oba roditelja tu za dijete. Idemo skupa na trening, kad smo vikendom zajedno isto imamo igre, druženja, nekakve popravljamo nešto, biciklu, vozamo se. Mislim, svaki put je drugačije, idemo u zoološki vrt, ono što njega tada interesira na trening, nekad nogomet i tako. U pogledu usvajanja novih znanja, mislim da između Adamove mame i mene nema velikih razlika, zato jer vrlo često komuniciramo i dogovaramo se i nastojimo da na neke slične načine Adam usvaja znanja i uči nove vještine. Među nama nema podjele među kućanskim poslovima, svi radimo sve, tako nema ni podjele kod djece. Svi pomognemo pospremiti za sobom nakon igranja, pomažemo kod pripreme hrane, kupujemo skupa namirnice i zapravo svi radimo sve. I believe that shared parenting is the normal way forward. So we have lived that for thousands of years. We have now created a very artificial model where we try to assign children to a father or a mother and assign visitation to the other person, which is not the way how life really unfolds. And we see right now what the devastating consequences are for entire generations who suffer from the outcome of that. Naša ideja vodilja je ono što je sudska institucionalna praksa u Europskoj uniji, a to je ravnopravno roditeljstvo. U biti neko ko se susretne prvi put s tim problemom, zapravo da ima neko ko će ga voditi kroz taj cilj. Jer kad se vi nađete u puno tih nekakvih i pravnih formulacija i pisanja dopisa, vozanja od jednih vrata do drugih, vi se izgubite u svemu tome. I tu je stvarno bitno da ima neko ko će vas voditi, ko će vam reći, gle, sad trebate se javiti tu i tu, a ne da ste zapravo prepušteni sami sebi i da tražite odgovore sami, jer nije se baš lako u svemu tome snaći. Evo. Za djecu je najbitnije da imaju oba roditelja i da ako su i roditelji prekinuli među sobom, da ne ruše te mostove, jer uvijek je tu potrebno puno ljubavi i u tom smjeru treba raditi. Bez svađe, bez podjela, bez ružnih riječi, bez razdvajanja roditelja od djece. Mislim da udruga zapravo pridonosi i nekakvom općem osvješćivanju činjenice da je ravnopravno roditeljstvo dobro za dijete. Svako dijete ima pravo na lijepo djetinjstvo uz oba roditelja. Odabrali tate. Odabrali tate. Tate biraju ravnopravno roditeljstvo. Odabrali tate. Jer je to u najboljem interesu naše djece. Oba daj tate. Evo, nastavljamo dalje sa našom konferencijom jučer, danas, sutra o ravnopravnom roditeljstvu. Sada nam slijedi jedno zanimljivo predavanje. Još jednom doktor znanosti gospodin Srđan Šimac, sudac Visokog trgovačkog suda Republike Hrvatske i predsjednik Hrvatske udruge za medijaciju. Predavanje pod nazivom Prekid braka ne znači prekid roditeljstva, zašto je medijacija ključna u tranziciji partnerskog odnosa u funkcionalan roditeljski tim. Molim vas, pozdravite ga jednim velikim pljeskom.
Možemo reći da nemamo probleme, imamo ih svi, međutim ne možemo očekivati da će samo neko treći pronaći najbolje rješenje za nas. Možete pisati zakone kakve god hoćete, možete imati institucije kako god hoćete, ali nikad nećete biti sretni ako neko odluči umjesto vas. Šta ja imam kao sudac s vašim životom? Ispričat ću vam jednu priču stvarno poslije. Ja vas ne poznajem, jel? Ja ne znam ništa o vašem životu. Ja ne znam s kojim rješenjem je najbolje da vi živite. Tko zna? Vi. Vi ste jedini vlasnici svog života, svoga konflikta, svojih odnosa, jedini roditelji i tako dalje. Ja napuštam ove PowerPointe, pa sam tu bilješke, pa nemojte se ljuti kada malo pogledam da stvorim nekakav red. Znači, htio bih početi sa nečim. Ne postoji konflikt koji ne želi biti riješen. Postoje možda neki ljudi koji ne žele rješenje konflikta. A? Nema konflikta ako mi odlučimo u njemu ne sudjelovati. Možda vam to sad izgleda malo provokativno, ali dobro razmislite na koji način se konflikt razvija i koji način mi doprinosimo tom konfliktu. Ako plešete s nekim u paru, kad jedan izađe iz plesa u par, nema više plesa. Prema tome, kome ovisi, pored ostaloga, hoće li biti konflikta? Može drugi vikat, derat se, vrijeđat, ali vi ne morate uzvratiti jednakomjeran. Čim ste vratili jednakomjeran, izgubili ste kontrolu i nad sobom, i nad odnosom, i nad rezultatom. Međutim, niko nas ne uči kako se s tim nositi. To je naša ljudska priroda kad se osjećamo ugroženi. Ne možemo u nijednom postupku u kojem se osjećamo napadnuti, ugroženi, u kojem postoji prijetnja, tražiti rješenje. Tamo ne živi rješenje. Rješenje živi u nama, samo ga moramo željeti. Ako ne želimo pomoći, ne može nam niko pomoći. Znači, u obiteljskim stvarima ove vrste dobro je uvijek promisliti. Prestaje emocionalna, intimna povezanost i odnos, ali započinje i nastavlja se doživotni, dok smo god živi, roditeljski odnos. Znači, dvoje ljudi je živjelo zajedno u braku ili izvan braka, stvorilo je najdraže biće ili bića u svom životu, koji su izašli iz čina velike ljubavi. I onda je došao do kraja odnosa i sad moramo ići u fajt. Jesmo li povrijeđeni? Jesmo. Je li nam teško? Jesmo. Jesmo mogli prije izaći? Jesmo. I šta sad? Hoćemo nastaviti sa fajtom? Hoćemo li ući u postupak pravni koji vam je samo totalni rat? Već ste mnogi od vas to iskusili. No? Međutim, postoje alati koji ne traže taj put. To nije jedini put. Znači, kad emocionalni odnos prestane, a imamo faze u razvoju, imamo zaljubljenost, strast, brak ili zajednička veza, dijete, kućenje, stvaranje budućnosti i onda možemo imati kraj tog odnosa. To su sve stadiji u kojem nikad nema garancije da ćemo opstati zajedno. Kad se malo promislite bolje svi, sjetite se gdje imate najviše neslaganja, najviše dizanja glasa i najviše porječkanja. Doma? Zašto imamo doma sa najbližim ljudima najviše toga? Zato što se osjećamo dobro, sigurno i mislimo da neće nikad otići. A jedan dan će otići netko. Pa nam se čini da je to iznenada. Ništa nije iznenada. Kažu da za jednu negativnu riječ poništiti treba 7 pozitivnih. I sad zamislite koliko smo negativnih riječi propustili kroz usta i očekujemo da nas druga osoba razumije. A on je ili ona je prva počela.
pa ću ja moram uzvratiti. Ništa sa uzvraćanjem ne možemo postići. Osim kad se moramo braniti, kad nam je život ugrožen, onda ne je sve dopušteno. Ali u odnosu, u konfliktu nemate medvjeda, lava, tigra ispred sebe. Imate čovjeka sa svojim strahovima, sa svojim željama, povrijeđenosti, emocijama. I svi smo povrijeđeni i ne moramo biti još više povrijeđeni tako da uđemo u tu spiralu. Prema tome, jedna od najvećih pogreški, koji su konflikti najveći? Najveći su oni u kojima smo izašli iz odnosa s kojima smo bili najviše povezani. Obitelji, prijatelji, čak i susjedi. Znači, ti ljudima smo najviše vjerovali. Ja? I zato smo toliko razočarani, zato smo toliko povrijeđeni. Kako su mogli otići? Pa gdje piše da moramo ostati? Ja? Krvna povezanost je vječna, ali ugovorna nije. Ja? Polažemo toliko oslonca na taj ugovor. Ugovor ništa nije ako nemamo odnos. Sve je najvažnije izvan ugovora. Problem je što nakon prekida odnosa bivši partneri, sada roditelji, a ne partneri, nastavljaju često ponašati se kao da su još u vezi. Ja? I još kao da imaju očekivanja i neriješenih stvari, i neriješene prošlosti i neriješenih emocija. I iz toga proizlazi stalno novi problem. I sad nije jednostavno preći iz partnerskog odnosa samo u roditeljski odnos. To je svojevrsna tranzicija. A? Nitko nas nije učio tome. Pa nitko nas nije učio ni roditeljstvu. Možda netko od vas se pripremio. Mene nitko nije pripremio. A? Čini mi se da bi danas bio puno bolji roditelj nego kad sam bio mlad. Ja? Na ljestvici životnih stresova u prvih 5-6, pored onih najvećih, smrt, preseljenje, otkaz, su dva. Jedan je brak, jedan je razvod braka, a drugo je sam brak se smatra. Ja? Prava je umjetnost održavanja odnosa s drugim ljudima bliskih. Ja? Moramo puno toga uložiti da bi se to održalo. Znači, nakon što smo prekinuli partnerski ili bračni odnos, miješaju se dva procesa. Jedan je proces emocionalni izlaska iz svega toga nas odraslih, a drugi je naš proces zajedničkih donošenja odluka o našoj djeci, ja? O našem djetetu. Ja? Emocionalni nam je svima poznat. Ja? Ljutnja, tuga, razočarenje, osjećaj nepravde, gubitak, zabrinutost za budućnost. Gradili smo budućnost, oslonili smo se na to, sad je nema, neko nam je povukao tepih ispod nogu i ne osjećamo se dobro, ali uvijek je taj osjećaj privremen i kad neko nam kaže s vremenom će biti sve bolje, to ne želimo ni čuti, ali to se na kraju dogodi. Ja? Znači, problem je što bivši ljudi koji su bili bivši parovi pokušavaju riješiti svoj emocionalni odnos, a dijete ne može čekati da ga mi riješimo. A? Mi se ne moramo slagati, ne moramo se voliti, ali možemo razgovarati, komunicirati na način da se razumijemo, da se čujemo, da se poštujemo. To je sad puno toga iza toga, ali mi ljudi već drugačije mišljenje smatramo napadom na sebe. A? Naša priroda se nije uskladila sa društvenim promjenama oko nas. I jako teško nam je živjeti u konfliktu, jer stalno upiremo u svoju stranu priče. Nikad nećete riješiti konflikt ako govorite da ste u pravu i trošite vrijeme da ste u pravu. Ja sam u pravu, ja sam u pravu. Umjesto da tvrdite da ste u pravu, a i to jednako već vjerujete, obratite se razumijevanju onog drugog. Zašto on ili ona misle da su u pravu? Reci mi svoje razloge i slušat ću te pažljivo. Želim ih razumjeti jednako kao i ti. A? Nema šanse da ćete riješiti bilo šta
u stadiju u kojem se odgovarate, osjećate ugroženo, povrijeđeno, u kojem svaki potez bivšeg partnera tumačite ili partnerice kao ugrozu, napad. Šta je sad ovo? Šta ovo sad znači? Ovo mora da je to. A ništa ne razgovaramo o tome, nego samo pretpostavljamo. Ljudi kad se ne slažu ili kad uđu u konflikt ili kad prestanu biti par, vjeruju da ne mogu više razgovarati, da ne mogu surađivati. Nije točno. Nije točno. Imaju nešto najvažnije u svom životu. Imaju biće koje im je najdraže u životu. A? Možda će biti još drugih bića takvih. Ali pitanje i osjećaj prema djetetu je nepodjeljiv. Nema, ja sam bolji roditelj, ti si lošiji roditelj. Vidjeli smo, mali je postotak onih koji su nekompetentni roditelji. S njima se treba baviti na drugačiji način. Ali u većini slučajeva ljudi se bore oko prava da su kompetentniji. A nema boljih ljudi na ovom svijetu za djecu od njihovih roditelja. Nema. I molim vas, nemojte govoriti više, ja ću to sad se usuditi reći. Interes djeteta, interes djeteta. Pa normalno da je interes djeteta, ali interes roditelja je interes djeteta. Ne može biti jedno bez drugog. Vi možete štititi dijete na način da mičete roditelje i onda ih ga zapravo povrijeđujete. Ja? Znači, nakon što više nismo zajedno, ali smo roditelji, trebamo zamijeniti onaj intimni odnos sa roditeljskim timom. Ja? Mi smo svojevrsni roditeljski upravni odbor koji ima jedan jedini cilj i jednu najveću zadaću. Sigurnost i dobrobit našeg djeteta, naše djece. A? I kako to postići? Ja? Znači, svi govorimo o sudovima, o centri za socijalni rad, institucija, zakonima. Sve više govorimo o toj medijaciji. Ja? Znači, gledajte na mene kao nekoga koji je sve to prošao u životu. Pa čak i razvod, jeli, prijateljski. Sve te institucije i na kraju sam probao tu medijaciju koja je nešto toliko dobro da se svi toga plaše. Zašto je dobro? Zato što znači da moramo preuzeti odgovornost za svoj problem na sebe. Trebamo se suočiti s konfliktom. Ne možemo bježati. Danas sam čuo negdje, ja izbjegavam konflikt. 80% ljudi izbjegava konflikt. Zašto ga izbjegavamo? Zato što nam je neugodan, zato što nam je teško, zato što ne znamo, zato što svaki put završi loše. I onda ga izbjegavamo i ne želimo ga riješiti, ne znamo i što ga više odugovlačimo rješenje, to smo duže u njemu i sve nam je teže. Medijacija znači medijare u sredini. Znači postoji način da se ljudima koji se ne slažu pomogne na sasvim drugačiji način. A? Medijatorica nema ovlast odlučivanja. Kako ćete vi postupati kad dolazite ispred mene kao suca u sudnicu i borite se da pobijedite? Pa nema tu dogovora, nema tu sreće. A? Ispričat ću vam priču iz sudnice, istinitu. Pa će vam onda postati jasnije što medijacija može napraviti i kako može pomoći. Pa ću vam malo više reći još o tome. Znači, razveli su se bračni par, imali su dijete, sina od 12 godina i krenula je borba sa odvjetnicima oko toga ko je kompetentniji roditelj. U mom dubokom uvjerenju nema pogrešnijeg pristupa i težeg postupka u životu od toga za bilo koga. Zamislite, cijela aparatura i cijela jedna profesija uključi se samo na jednu stranu i pokušava uvjeriti suca i sustav i drugu stranu da su oni bolji roditelji. I šta rade jedni drugima, možda neki od vas znaju bolje nego ja. Strašne stvari. I tako su se oni vrijeđali i činili nekompetentnima
jedan tren sudac više to nije mogao slušati, udario šaku na stol i rekao, dosta je bilo, ušutite svi. Oni šutili i kaže sudac, pogledajte kako se ponašate, kao odrasli ljudi. Ja? Prije nego što nastavimo, ja bih vam postavio po jedno pitanje. I vama kao majci, i vama kao ocu. Gospođo, zanima me, je li vi volite svog sina? Kaže mama, kako suče pitanje to, obožavam svog sina. A vi, gospodine, kao otac, je li vi volite svog sina? Suče, život bi dao za svog sina. Dobro, kaže sudac, i vi kao majke, i vi kao otac volite svog sina. A ja ga apsolutno ne volim. I nije mi jasno zašto sudbinu svog sina stavljate u moje ruke. Pogledali su se, zatražili da izađu vani, dogovorili se i došli su ispred suca s prijedlogom kakvu odluku da donese. I to je to. Samo netko mora se pojaviti ko će vam reći, stanite. Imamo rješenje za vas. Niste sami. Možemo vam se pomoći. I svi trebamo pomoć, ne samo vi. Svima nam treba pomoć u konfliktu. Teško ga je sam rješavati. Zubari ne vade zub sami sebi. A? Kad možemo sami, super. Ali kad ne možemo, onda je dobro znati da postoji još jedna mogućnost, pa je svako može izabrati. Znači, medijacija nije za one koji se slažu. A? Njima ne treba medijacija. Medijacija je za one koji su zapeli u konflikt, koji su se zarobili, koji ne vide izlaz, koji ne vide rješenje i šta onda traže, idu u pravnog profesionalca koji kaže da, idemo u sud. A šta ćemo sad, nema nego sud. Pa sad ću ja tamo dokazati da sam ja u pravu. Tamo se ne bavimo mi ko je u pravu. Doista. Ko može biti u pravu, ko je bolji roditelj? Mi se bavimo tamo pravom, zakonima, postupcima koje vi ne možete pratiti, ne možete razumjeti. I u pravu, vi možete biti u pravu, ali možete izgubiti. Jer nemate dokaze. Neki stručnjaci daju mišljenje o vama nakon što su s vama pričali sat vremena, 2 sata. Pa svi su mi ti stručnjaci to ispričali. Mi moramo dati mišljenje. Ali trebalo bi to duže s tim ljudima, pa šta ja znam. A mi suci opet ništa ne znamo o tome, pa se oslanimo na ta mišljenja. Ona mogu biti ok, možda i nisu. Ali najteža stvar je u tome što ćete na kraju dobiti rješenje koje nije vaše. A vi morate živjeti s njim. A? Vi morate živjeti s njim, zato učinite sve da vam se pomogne da dođete do vlastitog. Samo ljudi poštuju dobrovoljno rješenje kojim su kreirali sami, kojim ga niko nije nametnuo. I zato u medijaciji postižemo najviši stupanj pravde. Zašto? Zato jer su ljudi stvorili pravdu za sebe, jer su tako duboko razgovarali da su došli do rješenja koje paše jednoj i drugoj strani. Je li ono uvijek idealno? Je li sve što sam želio? Nije. Ali smo se dogovorili. Dogovorili smo se kao odrasli, odgovorni ljudi za svoje djecu, koju volimo najviše na svijetu i dali bi život za njih. I samo od toga pođite. Svatko od vas bi dao život za svoje dijete, iako niste u vezi više. Znači, u medijaciji nemate osobu koja odlučuje umjesto vas. U medijaciji vas dolazite pred osobu koju ste sami izabrali, koja vas iskazuje maksimalno poštovanje, koja vas sluša, koja vas želi razumjeti, koju ćete ispričati sve što je vama važno, u kojoj ćete osjetiti da nema nikakve opasnosti, koji će se osjetiti potrebno, koji ćete se moći umiriti. I prije nego što se umirite, što vam nestane strah, ne možete s nikim razgovarati, posebno sa bivšim partnerom. Pa razgovaram s jednim, pa razgovaram s drugim, pa je ljudima već lakše jer ih konačno neko sluša, niko im ne govori jeste sigurni da je to tako, pa to nije pravno relevantno, pa šta ja znam.
I onda konačno dolazimo do tog momenta kada stanu jedan nasuprot drugome. Ali sad imate nekoga između. Nekoga u koga već vjerujete. Nekoga ko ne može stati i ne smije ni na jednu stranu. Nekoga ko vam pomaže da razgovarate, da izradite most komunikacijski koji je srušen, kojega nema. I ako ga nema, ništa ne možete riješiti. Svi imate ili imamo nekoga s kim smo bili dobri i prestali smo razgovarati. Šta čekamo da se oni jave prvi? Nikad nećemo s njima obnoviti odnos ako se ne čujemo i ne počnemo razgovarati. A ovo je prilika za duboki vođeni razgovor koji unosi strukturu u razgovor, koji vas održava za stolom, koji vam ponudi pravila da prihvatite sami o tome kako ćete razgovarati, koji će vas zaustaviti kada padnu riječi prve, koji će paziti na negativne emocije, koji će vam pomoći gdje ćete pogledati, što niste u obzir uzeli, koji će vam pomoći da slušate drugu stranu bez prekidanja i da vam kaže sve ono što vi već znate. I nemojte se truditi da samo to govorite i ponavljate drugoj strani. To već znate. Umjesto toga uložite vrijeme, napor, trud da čujete sve ono što je u drugoj strani. Na drugoj strani je rješenje. Kao i za drugu stranu je na ovoj strani rješenje. I ne možete ga vidjeti u žaru i eskalaciji konflikta, jer nema niko da vam pomogne da se taj žar ili vatra umiri, da se ugasi. Tek kad se ugasi, kad dođete u okruženje u koje se osjećate dobro, nema prijetnji, nema dizanja glasa, nema vrednovanja u pravu si i krivu si, nije vam to tako vam ne bi bilo na sudu. Aktivira se naš najjači alat za razgovor i za suradnju koji gotovo instant traži rješenja i to rado rješenja. Koje spita što je za vas najbolje, što vi mislite da je najbolje i kako ćemo do toga doći. Prema tome, probajmo učiniti sve što je u našoj moći. Jučer me neko pitao zašto se ljudi ponašaju kao djeca kad su u konfliktu. Ja sam rekao da je to potpuno pogrešno i da je to podcjenjivanje djece, jer djeca su fenomenalno u konfliktu. Postoje mladi, mali medijatori koji rješavaju odnose i probleme sa svojim vršnjacima. Da vidite kako oni to prirodno rade. Njima je dovoljno ruka. Oni nemaju maske, uloge, profesije iza sebe, nego žive u trenutku. Trebamo se ugledati u njih kako ćemo riješiti probleme. I ajmo sačuvati to dijete u sebi da bi riješili naše konflikte. Sjetimo se da je ispred nas uvijek neprocjenjivo jedinstvena, vrijedna, različita osoba nad kojom mi ni na jedan način nismo u prednosti ili uzvišeni. A povezuje nas najjači mogući odnos, roditeljstvo. Ajmo ne dopustiti da naš konflikt postane djetinjstvo naše djece. Netko je pitao ovdje malo prije, vratit će nam se to. Djeca će odrasti. Djeca počinju živjeti svoj život, ali uvijek će im ostati što su njihovi roditelji ili što je jedan roditelj radio. Ja vam obećavam da će se to vratiti. Stanite šta god radili u tom smislu i uzmite stvari u svoje ruke, ne u smislu sile, nego da počnete razmišljati koji je za vas najbolji način. I postoji taj način. Najjača mogućnost je da izgradite ponovno komunikacijski most između vas
I vidjet ćete kako će se jako brzo sve promijeniti ako dođete u te okolnosti. I kad počnete razgovarati, kad se počnete konačno čut, slušat, kad osjetite da je na drugoj strani osoba koja jednako emocionalno pati kao i vi, koja jednako želi rješenje kao i vi, sve se mijenja i relativno brzo se postignu dogovori s kojima onda trajno živite, ne treba vam nikakav sud da vi proveli. Zašto? Zato što su vaši. Eto, prema tome, ako nema konflikta koji ne želi biti riješen, ako nema konflikta bez našeg sudjelovanja, onda na kome je pravo izbora hoćemo li izabrati konflikt ili rješenje? Na kome? Na nama. Hvala vam. Hvala vam puno. Naravno, i za vas zahvalnica iz ruku predsjednice udruge Melite Požege. Molim vas još jedan veliki pljesak za suca, predsjednika, motivatora, oca. Gospodin Šimac bio je s nama, a mi sad... Očigledno mikrofon ne treba, tako da može. Medijacija je fantastična stvar. U Srbiji je problem u tome što na medijaciju ljudi moraju da pristanu. Kako je kod vas u Hrvatskoj? Odnosno, kako privoleti par koji neće da se dogovara da dođe na medijaciju? Znači, ono što je postojalo u zakonima obiteljskim vezano za obvezno mirenje, to nije medijacija. To je poziv da dođe jedan, drugi, vodi se nekakvi zapisnici, razgovara se odvojeno s ljudima i ljudi niti su obučeni, niti znaju kako će im pomoći. To nije medijacija. I mislim da je to kod nas u našem zakonu sad skinuto. Ima i medijacija, ali one se rijetko nalaze. Znači, obiteljska medijacija je otprilike ovo o čemu vi govorite, jedino je razlika u tome što se ovo radi o stručnjacima koji se 2 godine educiraju i specifično za područje sukoba u roditeljskoj skrbi i drugim obiteljskim sukobima. Znači, ta usluga postoji kod nas, potpuno je besplatna. Ono što vi spominjete je bilo u obiteljskom zakonu, je bila obaveza da roditelji dolaze na prvi predmedijacijski susret i to je ukinuto. A medijacija još uvijek postoji i ona je dobrovoljna. Hvala. Hoćete vi još nešto kratko reći? Usporedimo vjerovatno broj medijacija u odnosu na jako mali. Nema veze, ajde da ga pojačamo, jer to je put. Apsolutno. Dobro, nadam se da smo razjasnili. Hoće li još netko nešto komentirati? Treba, ne treba? Evo, recite i vi. Medijacija je super, sigurno. Problem kod nas u Sloveniji je taj da jedan od partnera koji dođe na medijaciju ne mora pokazivati nikakav interes jer tačno zna da kod dođe na sud, sudinica će suditi u njenu korist, a ne u korist deteta ili u njegovu korist. To je problem. Znači, medijacija gubi svoje bistvo. Medijacija će izgubiti smisao samo ako sudionici konflikta ne žele rješenje. Znači, sud funkcionira tek onda ako vi niste u stanju sami. A onda više nemate nikakvu kontrolu nad sobom. No? Ali uz kvalitetnu medijaciju može se jako puno napraviti, ali to može biti samo za one ljude koji to doista žele, a svi ne žele i onda nemate izbor nego morate ići u sud. A stvari čuli ste, mijenjaju. Više se ne dosuđuje isključivo majci skrbništva. Apsolutno. Dobro, evo, nadam se da smo odgovorili na sve. Mi ćemo sad krenuti dalje sa panelom. Hvala još jednom, molim vas, veliki pljesak.